Hvala lijepa, drago. Već godinama i desetljećima, jedan put godišnje, sastajemo se kako bi analizirali rad kroz proteklu godinu, naglasili ostvarene rezultate i promišljali o izazovima koji su pred nama. Za ovaj dan se učilišta odlučili smo naše rezultate objediniti u knjigu akademskih ostvarenja, tiskati je, ona se nalazi pred vama, ali i ovdje. Intenzivno radimo na podizanju rankinga na svjetskim ljestvicama. Ostvareni su pomaci gotovo svim kategorijama i na svim ljestvicama u protekloj godini. Na sveučilištu u Mostaru izrađen je i predstavljen registar znanstveno-istraživačkih projekata i registar znanstveno-istraživačkih djelatnika i suradnika kao preduvjet za rast na svjetskim ranking ljestvicama. Što se ovog obilježavanja tiče, ja bih istakla da smo obilježili 10. prosinca dan studentskog zbora. Dakle, ovo je 20. saziv studentskog zbora koji u kontinuitetu dijeli od kad postoji sveučilište u Mostaru. Dodijelili smo rektorove nagrade najboljim studentima za uspjeh i najboljim studentima za znanstveni i umjetnički rad, šport i za promicanje sveučilišta u Mostaru. Isti dan popodne studenti su dijelili svoje plakete najzasluženijim pojedincima za djelovanje u okviru studentskog zbora i sami su organizirali i izveli studentsku predstavu Dođite, doćemo. Dakle, sveučilište u Zagrebu naročito se trudi pomagati sveučilištu u Mostaru jer je to jedino sveučilište u kojem se nastava izvodi na hrvatskom jeziku, a mi smo, kad sam ja došao za rektora, i odlučili da naši profesori mogu bez ograničenja sudjelovati u nastavi, da im se ne broji to u satnicu, jer je to konačno i u drugoj državi, tako je kako jest, ali nama je jako važno da kvaliteta sveučilišta u Mostaru bude sve bolja. Moram reći da suradnja i s rektorima i bivšim i sadašnjim pogotovo i s dekanima je jako dobra.